ne igra prljavo kako oni, ni blizu. Kad sam natjerao možda malo jače stisnuti gas ili se okrenu u mjestu, ali ne mogu prljavo optuživati Plenkovića za pad broja stanovnika u Hrvatskoj. Mogu jedino reći da je bio prljav kada je to provocirao većinu. Kao što ne mogu reći ni da ovdje može napraviti čudo, ne mogu napraviti čudo, ali upravo zato, znam da će to nekome iz Kijeva ili iz Lvova ili iz Ivano-Frankivska i ovih zapadnih dijelova Ukrajine zvučati prazno i nedovoljno, ali upravo pokazuje da ta vrsta konfrontacija sa Rusijom nije nekome. Ta cijena plina ima veze sa onim što se događa. Dakle, koji je politički rezon, to je radila i Trumpova administracija, ova je razumnija. Da se prijeti sankcijama njemačkim pokrajinama, da bi njemačkoj pokrajini, dakle, mislim da je to omerno, gdje završava plinovod Sjeverni tok 2. I da se uopće poslovna suradnja sa Gazprom i sa Rusijom tretira kao neka vrsta nedopuštenog ponašanja zbog kojih moraju ili radi kojih moraju slijediti sankcije. To je cijena koju svi plaćaju. Platit će Njemci, platit će Europa. Hrvatska također nešto manje može. Dakle, da, vlada bi nešto mogla napraviti, ali ne može puno. Evo, Plenkoviću, razumijem te kako se situacije nalaziš. Ja znam kako je to. Bio sam predsjednik vlade koji bi ostavio HDZ kada je kamata bila 8%. Novac je bio nedopućen.